Kultura ponašanja se uči od rođenja, međutim, kako tehnologija napreduje i postaje dostupnija, njen uticaj je teže kontrolisati. Ukoliko bonton izostane u najranijem periodu, postoji velika vjerovatnoća da će takav stil ponašanja biti vidljiv i na društvenim mrežama, kažu u nevladinoj organizaciji 35 mm. Imate prije svega disparitet u obrazovnom sistemu i generalno u našoj svakodnevici tehnologije se razvija tolikom brzinom da mi prosto negdje teško možemo da je pratimo, pogotovo kada su u pitanju robustni sistemi. Onda se s druge strane ubrzava se način života. Roditelji najčešće rade, najčešće oba roditelja rade, prosto treba preživjeti i sve ostalo. Djeca su puno izložena i mi još uvijek nemamo ni legislativno, a negdje ni po osjećaju, razvijene mehanizme u kojima mi možemo da djecu imamo u nekom bezbjednom okruženju kada je u pitanju online svijet. Bonton nas oblikuje u svim segmentima života i doprinosi komplementarnom i lijepom suživotu oko nas, kaže Nikčević i dodaje da djecu od malena treba učiti pravilima ponašanja i u online svijetu. Klinci treba da znaju da ne smiju da šalju fotografije sa privatnim podacima na internetu ako im neko šalje neke neprimjerene poruke i slično privatne, da znaju što to znači, na koji način mogu da reaguju, ali sami roditelji da negdje umiju da prepoznaju ako se nešto dešava njihovom djetetu ili ako ono prepozna neke stvari ili ako se poželi na nešto, kome mogu da se obrate, na koji način to treba da urade. Nikčević smatra da riječi poput hvala, molim, izvini i izvoli najviše možemo da čujemo u prigradskim naseljima, gdje je, kako kaže, i dalje u velikoj mjeri zastupljeno to da roditelji djeci ukazuju na greške. Ono što najviše možemo da uradimo svi je da negdje u svojim mikrozajednicama, u svojim okruženjima, kao pojedinci, to je nešto mislim što će sve kolege, pogotovo iz civilnog sektora, uvijek da vam kažu. Prosto se trudite da ono za što se zalažete primjenjujete u svakodnevici, počevši od svoje porodice, svojih prijatelja i slično. Nikčević savjetuje da roditelji treba da postanu svjesni koliko su mladi izloženi internetu i koliko međusobna komunikacija i dijeljenje različitih podataka mogu da budu štetni po njihov mentalni razvoj.